Festival vina i tradicionalnih proizvoda Istočne Hercegovine predstavio u Bijeljini bogatstvo vinske scene kod nas i okruženju, što najbolje potvrđuje iz godine u godinu sve veća posjeta vinskih turista. Da dođu kod nas, da jednostavno probaju ono što mi imamo da ponudimo, a na sreću našu zaista možemo da pariramo vinskim trendovima, odnosno svetskim trendovima u vinskom svetu i možemo da kažemo da zaista tehnologija napredovala do te mere da možemo da se pohvalimo zaista kvalitetnim vinima. Akcenat se posljednjih godina stavlja i na autohtone sorte vinove loze, što je po kvalitetu vina najsigurniji i najbolji pogodak. Mi vino pravimo od naših sorti grožđa koje su uglavnom šardone, vranac i žilavka. To su nam glavna vina koja mi proizvodimo i uz to radimo lozu, rakiju i travaricu. Što se tiče vinograda, mi nemamo naše vlastite vinograde, radimo sa Popovom poljem, znači to su naši kooperanti s kojima mi kompenziramo i od njih kupujemo. Ljubav prema vinogradu i vinovoj lozi je jako velika i ona se odrazila na velike količine vina, ali zaista vrhunskog kvaliteta. Imamo 5 vrsta vina i 2 rakije. U Udruženju Hercegovaca podsjećaju da je simbolika što je Bijeljinski festival spojio Semberiju kao najveću žitnicu Srpske sa Hercegovinom, kao najvećim vinarskim krajem. Da spojimo ta dva divna proizvoda, hljeb i vino, da spojimo naša dva zavičaja, da spojimo Semberiju i Hercegovinu, da se zajednički i saborno družimo i prikažemo u najboljem svjetlu. A svi oni koji su poštovaoci vina znaju da je vino jedino piće, jedini proizvod koji se osjeća sa svih 5 čula. Da je smisao festivala vina povezivanje Hercegovine i Semberije sa idejom da se u toku godine sličan projekat realizuje i u Trebinju, gdje bi bili predstavljeni proizvođači iz Semberije, kažu to u područnoj privrednoj komori Bijeljina. Ono što privredna komora svo vrijeme radi jeste potenciranje na konzumaciji domaćih proizvoda. Mislim da nam je to nikad potrebnije. Stanje u privredi, parametri koje privredna komora prati su jako loši, negativni i konzumiranje domaćih proizvoda u značajnoj mjeri može podići privrednu aktivnost. Osim izložbenog, festival vina imao je i edukativni karakter posvećen temama brendiranja, zaštite domaćih proizvoda i vinskoj kulturi u Srpskoj.